Europske sveučilišne igre u Hrvatskoj. 21 sport, preko 5000 sportaša, 1000 volontera. Zagreb i Rijeka od 12. do 25. srpnja. Ostavi trag. Organizatori europskih sveučilišnih igara predstavili su javnosti himnu igara koja će se u Zagrebu i Rijeci odvijati od 12. do 25. srpnja. Sve je krenulo od vrlo jednostavne inicijative. Ljudi iz organizacije su, ajde, na neki način sjetili vjerojatno mene, jel bi se tu nešto dalo napraviti. Ja sam potom skontaktirao par ljudi za koje provjereno znam da mogu napraviti dobru pjesmu. Ovo Bruno mi se definitivno učinilo najboljim. Mislim da je cijeli taj duh igara koji bi trebao biti mladih ljudi koji su na neki način pozitivni, bez obzira u onom što rade i u onom kako žive svoj život, mislim da je pjesma jako dobro oslikala, a kao izvođač je bilo prirodno uzeti zbor Concordia Discourse, dakle opet mlade studente i Damira Keđu, mladog i relativno uspješnog našeg pjevača, tako da mi je bilo, ajde, ja sam posložio kockice onako kako mislim da bih se trebalo posložiti. Bruno, osnovna ideja je jedna himnična, dobra, lijepa, pitka stvar. Pa da, a da ima veze sa mladošću i sa, znači, da je njima nekako ono blisko uhu. Ma mislim, nije zapravo bilo teško, nekako, dakle, i kad nismo više mladi, lako se sjetiti kako je bilo kad smo bili mladi i nekako sam, lako sam uronio u vlastitu mladost i mislio si, ok, to su melodije, nekakvi ritmovi koje bi ja volio čut, pogotovo što mi se, dopao mi se slogan igara i brzo sam oko njega ono ispleo stihove, Nikša je rekao bravo, la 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 i evo, slušamo pjesmu koja je i meni zapravo krasna, vrlo sam ponosan. Pa poslušajmo ju, hvala lijepa. Staviti himnu igara 37 dana prije samih igara je veliki pothvat. Imali ste maskotu, sad imate himnu. Kakve će biti igre?
Kao maskota i himna, sjajni. Ovo je pravo vrijeme za himnu. Nadamo se da će ovih 37 dana koliko je ostalo do igara himna se vrtiti non stop i da će biti taman da uđe ljudima u uho i da zaživi za vrijeme igara, a nadamo se i poslije igara. Kako teku pripreme? Grčevito, ima puno izazova, ali ćemo mi, kako god da završi u 7. mjesecu, imati najljepši i najbolji sportski događaj ikada u hrvatskoj povijesti, sasvim sigurno. Imat ćemo svakako najmasovniji događaj, a kad dođe 5000 mladih ljudi, sad već i 5500 ljudi, sasvim sigurno, u Zagreb i Rijeku, to će biti prekrasno, lijep, pravi, onako istinski sport. To nije onaj grčeviti, vrhunski, teški sport gdje se ganjaju rekordi, gdje se ganjaju medalje, gdje je ono biti ili ne biti, ono borba, brže, više, jače, ovo je pravi, onaj iskonski sport i ljudi uživaju u sportu, uživaju u druženju, uživaju u zabavi, uživaju u zemlji u kojoj dolaze i to je jedna prava, a ne treba pravom profesionalnom sportu alternativa, ali ovo je jedan drugi vid sporta, drugi način doživljavanja sporta i ja mislim da je to jako vrijedno i jako će biti vrijedno da naši ljudi prepoznaju baš tu jednu drugačiju dimenziju sporta, gdje ne dolaze vrhunski sportaši, gdje neće biti rušenje rekorda, ali da sve jedno, iako smo naviknuti malo razmaženi vrhunskim sportskim rezultatima, ipak dođemo u naše dvorane i podržimo naše studente sportaše. Može li to, hoće li to, te igre biti poticaj studentima da se više bave sportom? Pa mi ćemo dati sve od sebe da te igre prije svega budu poticaj za razvoj studentskog sporta u Hrvatskoj. A onda posljedično, kada osiguramo infrastrukturu, kada osiguramo financije, kada osiguramo pa između ostalog i medijsku potporu tom velikom sustavu, onda će posljedično, nema nikakve sumnje, sve veći i veći brojevi ljudi ulaziti u studentski sport. Neki će željeti i u studentskom sportu ostvariti vrhunski sportski rezultat, sudjelovati na univerzijadi, a neki će uživati naprosto u tom sportu i baviti se ili raditi ono s čega su svjesni, da i u zdravom tijelu mora biti zdrav duh ili obratno. Ako imamo zdrav duh, želit ćemo i htjeti izgraditi zdravo tijelo. Neka tako bude, hvala lijepa. Europske sveučilišne igre u Hrvatskoj, 21 sport, preko 5000 sportaša, 1000 volontera. Zagreb i Rijeka od 12. do 25. srpnja. Ostavi trag.